Je li Mirjana bila s nekim tih prvih mjesec dana od kako sam otišao? A, Vinko, molim te, koncentriraj se. Ovo je jako važno. Ne znam, nema pojma, mislim. Ja mislim da nije. Jel misliš ili znaš? Ne razumijem, zašto tebe to sad zanima? Šta si ti još uvijek zaljubljen u Mirjanu? Pa ti imaš ženu i djecu, čovječe Bože. Daj ne budali. Ne pitam to zbog Mirjane. Neko... zbog Zlatana. A zašto tebe to zanima? Je li Zlatan tvoj sin?